Les problèmes de plus que nous avons, ce sont les taxis, les hommes, les taximans. Hein. Pozdrav iz Washingtona, ja sam Ivica Puljić. I dok Amerika čeka kakav će danas ekonomski plan iznijeti novo izabrani predsjednik Barack Obama, aktualna Bushova administracija izdvaja ogromna sredstva za spas jedne od najvećih financijskih organizacija na svijetu, Citigroup. Američka vlada jamči za zajmove i do 300 milijardi dolara i daje 20 milijardi dolara gotovog novca za Citigroup. To su glavne odrednice velike spasilačke akcije nakon što su dionice bankarskog giganta Citigroup izgubile 60% na vrijednosti. Vlada je ranije već odvojila 25 milijardi dolara za Citigroup iz paketa od 700 milijardi koji se daje za konsolidaciju bankarskog i financijskog sustava u Americi. Američka vlada poduzima akcije neophodne za jačanje financijskog sustava, američkog gospodarstva i zaštitu poreznih obveznika, stoji u priopćenju Ministarstva financija i Američke središnje banke. Slučaj Citigroup je treći od rujna u kojem vlada spašava neku financijsku kompaniju, što je samo jedna od potvrda da će problematično gospodarstvo biti prioritet za novog predsjednika Baracka Obamu, što zapravo dokazuje najava da će on danas objaviti imena u svom ekonomskom timu na čelu s ministrom financija Timom Geithnerom i direktorom Nacionalnog ekonomskog vijeća Larryjem Summersom. Kada je u petak procurilo da će Geithner biti ministar financija, njujorška burza je vrtoglavom brzinom pozitivno reagirala. Informaciju je potvrdio Obamin ekonomski savjetnik Austin Goolsbee, koji je pojasnio da će Geithner i Summers nadgledati veliki stimulativni paket kojeg Obama želi pokrenuti čim uđe u Bijelu kuću. Moj ekonomski tim već radi na planu gospodarskog oporavka koji treba osigurati 2,5 milijuna radnih mjesta do siječnja 2011. godine. Neki od Obaminih savjetnika pozivaju ga da ne ukine Bushov plan o smanjenju poreza u prvoj godini svog mandata, čime bi olakšice za bogate Amerikance bile okončane krajem 2010. godine. Ruski predsjednik Dmitrij Medvedev uvjeren je da će budući predsjednik Sjedinjenih Država Barack Obama biti voljan odustati od postavljanja američkog proturaketnog štita u Češkoj i Poljskoj. Ruski je predsjednik izjavio da mu se čini da je Obama oprezniji te da razmišlja o ovom problemu, dok je administracija Georgea Busha, kako je rekao, nefleksibilna. Jedan suradnik Baracka Obame izjavio je nedavno da će budući predsjednik podržati postavljanje štita u središnjoj Europi jedino ako se pokaže da on s tehnološke strane funkcionira. U nastavku zanimljiva tema. Pobjeda Baracka Obame na izborima za američkog predsjednika kao prvog Afroamerikanca koji će ući u Bijelu kuću ocijenjena je pobjedom tolerancije. Međutim, sve više rasnih incidenata u Sjedinjenim Državama i sve više pripadnika organizacija poput Ku Klux Klana. Pripadnici Imperial Wizarda, druge po veličini KKK organizacije u Americi, zasigurno nisu među desecima milijuna bijelih Amerikanaca koji su glasovali za Baracka Obamu. Jared Hensley sebe naziva titanom u klanu. Oni se ne ponose svojom rasom i imaju takav osjećaj krivnje zbog perioda ropstva da misle da su morali izabrati polucrnca, koji inače nije crni predsjednik, on je mješanac. Govori mržnje poput prethodnog mogu se naći posvuda na internetu nakon što je Barack Obama izabran za predsjednika. Takvi ljudi koji provociraju i izazivaju nasilje obično budu tuženi na sudu od strane organizacija za zaštitu ljudskih prava. Morris Dees je odvjetnik za jednu takvu organizaciju. Imate pravo mrziti nekoga, ja podržavam pravo na mišljenje koje omogućava prvi amandman, ali nemate pravo preći crtu kad to može nekoga povrijediti. Morris Dees je upravo tužio ovu dvojicu članova KKK-a koji su pretukli 16-godišnjeg Jordana Grovera, koji je Native American, odnosno indijanac, za kojeg su pak oni mislili da je Hispanik. Groveru su slomljena rebra, vilica i oštećeni živci u ruci. Morris Dees je dobio ovaj slučaj, a dvojica okrivljenih su dužni platiti odštetu od 2,5 milijuna dolara. Na kraju idemo u kino. Twilight, vampirska romansa koja je osvojila na milijune tinejdžerki u Americi, najgledaniji je film proteklog vikenda sa zaradom od preko 70 milijuna dolara. Zanimljiv je podatak da je mnogo gledateljki film gledalo 3-4 puta u samo 2 dana.